pozdrav svima, dragi kolegice i kolege, prijatelji Hrvatskog školskog muzeja, draga publiko. Dječji časopisi su imali vrlo važnu ulogu kroz povijest. Ako pogledamo predmet samo ova dva časopisa koja su za današnje okvire anakroni, ali oni nas unatoč toga mogu mnogo toga poučiti, a prije svega to uzgoju ili odgoju. Ti su časopisi otvarali neke vidike mimo standardnog školskog programa. Oni su poticali talente. Danas se svakako možemo zapitati koliko škola potiče talente. Ali ilustracija, glazbeni dijelovi, učenje o arhitekturi, kao što možemo vidjeti na ovim panoima, bili su sastavnica sadržaja dječjih časopisa. Školovanje i djetinjstvo nas uvelike određuju, oblikuju i utječu na ono što ćemo biti ili što jesmo. Djetinjstvo, povijest djetinjstva može se istraživati sa različitih aspekata, različitih pristupa. Dječji časopisi, povijest dječjih časopisa i istraživanje sadržaja u dječjim časopisima kroz povijest je jedan od tih pristupa i jedan od tih aspekata. 1873. godine, početkom mjeseca svibnja i krajem mjeseca svibnja, im pojavljuju se dva dječja časopisa sličnoga profila, pa sličnoga i naslova, znači prvo Smilje, koje izdaje Hrvatski pedagoško-književni zbor, i krajem svibnja 1873. Vršnjak. Bili su namijenjeni učenicima nižih razreda pučkih škola. Oba su kao svoj adut pod naslovima isticali ilustracije, list sa slikama za mladež. Teško je prikazati, vizualizirati, da tako kažem, knjige, iako je riječ o ilustriranim časopisima, a i pokušati nekako sažeti sve te godine i dati nekakav sustavan presjek i pregled i sadržaja i suradnika itd. Tako da je ova izložba na neki način, ovaj pregled časopisa, nužno i fragmentaran i skicozan i nesustavan, ali smo nastojali nekako dati neke osnovne motive da se naprosto vidi i njihov razvoj i njihova koncepcija i suradnici i njihova neka osnovna obilježja. Ti časopisi pokazuju isto koliko smo otišli naprijed, koliko u ovom vremenu ipak je situacija puno bolja. I ovakvi časopisi zapravo nam govore o tome koliko pedagogija ide naprijed, koliko bi zapravo trebalo tu odgojnu komponentu koju si ti spominjala u školama ponovo voditi više računa o njoj, jer je ona zapostavljena u današnje vrijeme, i zapravo koja forma će se danas naći, s obzirom da pisani, tiskani mediji toliko gube u ovom trenutku trku sa elektronskim medijima, ali sigurno je da će se pronaći neka forma koja bi mogla nadomjestiti te školske časopise i ponovo biti jedna dobra podloga i za odgoj i za obrazovanje, odnosno spoj odgoja i obrazovanja.